Ratko Poje, pošto to nisam još objavila na svom YouTube kanalu, ćemo danas to pokazati i objaviti. Ovako, znači tu je znači kupola koja nije dovršena. Znači ovo se stavlja na kraju kada se odradi kupola. Znači ovdje tu je jedna zdjela. Znači sa njom lakše možete odraditi kupolu, puno lakše. Preko te zdjele su rađena traka, obostrana traka. Znači da se može lijepiti furnir preko. Znači gore kad se zalijepi to će staviti tako i normalno kada se spređe lijepilom ono će biti onda stabilno i čvrsto. Znači ovo je drugi dio gdje su odrađeni prozori sa ovom ovakovojtvom. Evo ovom ovakovojtvom. Znači prozori. Znači režu se ovi svaki zasebno dio i tu se malo šmirgo da se može znači sastaviti oko i da dobijete taj dio tu. Znači dio koji će biti znači unutra, znači oko ovoga, znači to će se ošmirgati, znači taj dio će moći sjesti unutra. Znači tu dolazi, znači lijepi se na ovo i gore, znači sve se lijepi jedno na drugo. Znači sve će biti zalijepito, znači osim ovog dijela. Znači pošto je ovo džamija bila urađena sa krovom i naknadno je, znači sad naknadno radim kupolu, tu sam onda morala odraditi, znači ovdje par kojipa dodala i onda sam radila ovo okolo. Znači taj dio okolo. E, to je rađeno sa ovim. Tako. Znači, isto sam i morala rezati. Znači, sve se mora rezati na određeno, znači, koliko cenat i po. Da, sve zavisi, znači, kako se bi odrediti. Ali ja sam određivala tačnu visinu, tako kada sjedne kupola da zatvara, znači, taj prostor da bude u ravnini. Tu sam koristila još jedne, znači to su ove ovako kojpe, znači one su išle ovdje dole ispod, okolo, prvo sam ove lijepo pa onda ove dole okolo, mjeriš, režeš, radiš i sve polako, znači žurbe nema jer tu se polako mora raditi. Kad bude kupola završena, tad ću vam znači pokazati sve i još jedan dio, možda munaru, sad trenutno kako radim, to ću nacrtati na papiru pa ću vam objasniti i pokazati. A ovdje trenutno imamo znači luster, jedan novi što je rađen, to je znači taj krov od te džamije, koji je znači ostavit sad. Trenutno tu je, znači tu su odrađeni i zalijepite i poredane žice, znači to treba stojati. Pa najbolje je bio od ostra. Tako da se dobro zalijepi. I na ove žice se redaju, znači ove. Znači te imaju ovi malo, pa ćemo znači, odraditi taj luster. Znači žice, kad se oblikuje luster, žice se onda spajaju na ovome gore dijelu i provlači se kroz ovu, znači ovdje rupu. Žice izlaze gore, tako da se može spojiti gore na krov, na kupolu, znači da može biti stabilno. Ovako, pošto je malo duži video, rada bi vam dosta toga objasniti. Tu imaju znači, jedna vrsta klipa koje čudo koristim znači, za ogradu. Znači sad trenutno u džambu imaju i ove za uzeti, znači sa njima radim ovo. Tu imaju i ove. Isto, znači one znači za ogradu većinom služe. Znači to je to. Ovdje sam dodatno stavljala drvo. Znači tri ove od šperkoče sam kružila i stavljala radi da se može probušiti, da se može postaviti alarm i luster.
Toliko za sad, pa ako Bog da, ponovo se čujemo za neki par dana kad bude kupovo gotovo. Svako dobro želim.